Dragi brotnjaci, svi uzvanici, sve vas srdačno pozdravljam danas ovdje. Osjećam se svoj na svom u Brotnju. Imali smo svetu misu u spomen poginulim braniteljima. Onda smo slobodarski sa stjegovima došli ovdje na trg. A to sve zaslužuju naši branitelji jer su oni kroz povijest ginuli za slobodu i opstojnost hrvatskog naroda. To smo potvrdili i u pobjedničkom domovinskom ratu. Moramo čuvati istinu o domovinskom ratu. Moramo znati da je to obrambeni i oslobodilački rat gdje je hrvatski narod taj slobodni dio svoje teritorije ugradio u temelje Bosne i Hercegovine želeći zajedno s druga dva naroda graditi jednu modernu Bosnu i Hercegovinu. Moramo štititi sve naše branitelje, sva njihova prava kroz zakone sustavno, kroz visoko kvalitetne programe i projekte, povećavajući kvalitetu njihovog života, čuvajući dostojanstvo svakog branitelja. Vi, brotnjaci, meni je to poznato, utkali ste se u sve naše pobjede u domovinskom ratu, od prve obrane preko prelaska Neretve, Bune, Bokševice, pa sve do završnih operacija 1995. Međutim, naš narod danas ne osjeća potpuno slobodu. Naše branitelje, najjače heroje među nama, progone kao divlje zvijeri. Žele nas izbrisati, da nestanemo kao politički narod, mijenjaju nam povijest. Ponovo je teško Hrvat biti istinski Hrvat u Bosni i Hercegovini. Stoga mi moramo biti svi ko jedno, živjeti u zajedništvu, jer drugog puta nemamo. Moramo biti svjesni svoje povijesne odgovornosti i tako odgovoriti i 2. listopada, jer naši branitelji to očekuju od nas. Njihova sveta ljubav i žrtva koju su prinijeli za hrvatski narod i našu slobodu, domovinu, očekuju od nas da im podižući spomene i odajući im počast, ali isto tako da ljubimo svoj narod, da izgrađujemo svoju domovinu i ustrajno ostanemo na njihovom putu, a sve uz Božju pomoć. Svako vam dobro i živjeli.